Svjetlosno oplemenjivanje Trsarske gradine te bogat i zanimljiv program u jedinstvenom ambijentu ovog monumentalnog zdanja naglasci su prvog izdanja Adventa na gradini. Od 9. prosinca do 7. siječnja gradina će nositi svečano ruho, a 5 metara visoka božićna kuglica služiti će kao prigodan ulaz u ovu trsatsku adventsku bajku. Posebnu pažnju smo posvetili prilikom planiranja božićnih jaslica koje su za ovu prigodu izrađene u Rimu, a broje više od 300 elemenata. Osim toga, poznati trsatski zmaj će upregnuti za ovu priliku kočiju, a bit će tu još niz dekorativnih elemenata od stiliziranog božićnog drvca pa do niz hortikulturnih rješenja. Adventska priča na Trsatu rađena je po uzoru na najveće europske advente, a kako bi bila potpuno u skladu s trendovima, organizatori su tijekom proteklog prosinca posjetili čak 6 renomiranih advenata diljem Europe. Ono što smo željeli postići je u biti da svi oni koji dođu na advent na gradini zaista budu impresionirani i očarani kako samim lokalitetom ljudi koji dolaze po prvi puta na ovaj prostor, tako i do svjetlosnom oplemenjivanju naših sugrađana, a oni svi će naravno moći kušati i adventske delicije u našoj ledenoj spilji, odnosno na niz adventskih kućica. U prvih 10 mjeseci ove godine Trsatsku je gradinu posjetilo preko 130 tisuća posjetitelja, a čak 13 programa za vrijeme adventa garancija su da će taj broj nastaviti rasti. Vjerujem da će to izazvat interes Riječana, ali ne samo Riječana, i da će upravo ovaj advent na gradini biti jedan izvrstan dodatak svemu onome što sve to već u proteklih nekoliko godina radi ili želi raditi na području cijelog grada, prije svega centra grada. Trsatska gradina tako će za ovaj advent biti na tragu razvoja urbanog turizma koji se bazira na atrakcijama, a čak 11 km lampica i svjetlosni plašt na Trsatskoj kuli sami su po sebi dovoljan dokaz da će posjet Trsatskoj gradini ovoga prosinca biti itekako atraktivan.